Ja sam vicmajstor. Ja najbolje pričam političke viceve. Ja volim ove kratke viceve u jednoj rečenici. Evo ih. Dodik će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Zvizdić će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Seka će biti predsjednica Bosne i Hercegovine. Komšić će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Šepić će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. I Ivanić i Šarović će biti predsjednici Bosne i Hercegovine. I Čović će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Radončić će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Silajđić će biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Sačekajte, ljudi, kako 10 ljudi može biti predsjednik? Pa lako, mi smo država važnija od 10 drugih država.